Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, osobita mi je čast pozdraviti vas ispred grada Mostara. Danas, nažalost, nisam mogao biti s vama i ispričavam se zbog toga i iskoristit ću sljedeću priliku kad budemo mogli biti zajedno da se družimo i uživo razgovaramo o ovim temama. Posebno bih se htio zahvaliti ljudima koji su organizirali ovaj skup, koji su ukazali čast gradu Mostaru da i na ovakav način možemo biti bliže našim sugrađanima i osjetiti bilo grada, osjetiti želje naših građana, potrebe i probleme naših građana. Kao što znate, u anketi koju je radila ekipa ispred Vijeća Europe, delegirali ste temu komunale, odnosno čistoće grada Mostara kao top temu. Htio bih vam se zahvaliti na tome jer osobno smatram da je to top tema grada i ako se sjećate, kroz kampanju smo jako puno komunicirali, razgovarali, izmjenjivali mišljenja na tu temu i pravili nekakav koncept kako riješiti čistoću grada Mostara. Ono što mi je bitno da danas prenesem gdje smo kad je u pitanju komunala u gradu Mostaru, a to je da 27. znači sljedeći utorak, imamo sjednicu na temu javnih poduzeća grada Mostara. Osim ostalih javnih poduzeća, meni osobno je prebitno da taj dan raspravimo i o stanju u javnim poduzećima kad su komunalna poduzeća u pitanju i da vidimo u kom smjeru će dalje ići razvoj tih firmi. Naime, kao što znate, u Mostaru je uvijek priča da imamo više komunalnih poduzeća, pa evo i ovim putem bih htio možda malo reda, odnosno jasnoće unijeti i u tu temu. Grad Mostar ima poduzeće komunalno, ima Komos koji je u stečaju, ima parkove, ima deponiju Uborak i ima poduzeće Deponija d.d., odnosno d.o.o. To su te firme koje se formalno bave čistoćom u gradu Mostaru i ono što je naša ideja je da napravimo u sljedećem koraku reorganizaciju tih firma na način da pokušamo neke od firmi spojiti, odnosno da izbjegnemo mogućnost da više firmi radi jedan te isti posao, jer nam to pravi problem kad je u pitanju zajednička komunalna potrošnja, podjela sredstava kad je u pitanju čistoća u gradu Mostaru na te firme koje se preklapaju u istim poslovima. Već smo komunicirali sa vijećnicima i detektirali to kao ozbiljan problem i u tom smjeru će ići naše aktivnosti u buduće, a to je da probamo ta poduzeća moguće integrirati u jedno veće poduzeće ili moguće ostaviti više poduzeća, s tim da ćemo nadležnosti tih firmi rasporediti onako kako to spada. Što bi u prevedenom smislu značilo da je jedna od mogućnosti o kojima razgovaramo i pričamo da se danas sutra parkovi bave jednim dijelom komunalnih poslova u gradu Mostaru, komunalno drugim dijelom poslova, da nema preklapanja, da budu dio jednog sustava velikog. Kad je Komos u pitanju, tu imamo dodatni problem što je to poduzeće već u stečaju neko vrijeme i tu imamo trenutno ideju da ćemo vrlo vjerojatno spojiti Komos i komunalno kao jednu jedinstvenu firmu, s tim da to spajanje ne može biti ad hoc spajanje na način da jedno usauga drugo, već je ideja da napravimo točnu analizu što će se desiti kad se to jedno poduzeće ugasi, što se dešava kad se imovina i djelatnici iz jednog poduzeća prebace u drugo i kakve su posljedice tu. Ono što je možda vama bitno da čujete u kom periodu bi se to trebalo desiti, znači nakon 27. utoraka kada imamo tu sjednicu na kojoj će se raspravljati o javnim poduzećima, odmah iza tog krećemo u proces analize spajanja tih poduzeća, ono što je realno za očekivati da u 3 do 6 mjeseci sprovedemo cijelu tu proceduru. Evo, to kratko o komunalnim poduzećima i naravno kad sve to skupa završimo, očekujemo jedno funkcionalno poduzeće koje će se baviti čistoćom i komunalnim problemima u gradu Mostaru, a mi kao gradska uprava imati apsolutnu kontrolu nad poslom koji oni rade, a vi kao građani ovoga grada isporučenu uslugu za koju ste platili. Nadalje, u sastavnici ovih komunalnih poduzeća, kako sam već rekao, je deponija Uborak Buđevci i deponija d.o.o. To su dvije firme koje se bave skladištenjem, tako reći, otpada komunalnog u gradu Mostaru. Ono što je bitno reći za deponiju
Uborak Buđevci, ona je isto tako u stečaju, stečajni postupak je u dobra doba priveden kraju. Ono što je nama kao gradskoj upravi ostalo, to je da napravimo sanaciju te deponije po propisu, po struci kako to treba napraviti, kako bi sutra imali jedan siguran lokalitet iz kojega ćemo moguće čak crpiti i energiju, ali evo ne bi vas htio zamarati sad tehničkim detaljima kako to planiramo izvesti. Ono što ostaje trenutno je deponija DOO, to je poduzeće koje je trenutno još uvijek aktivno i prikuplja otpad, nije u zavidnoj situaciji trenutno. Znate kroz medije da smo imali problema sa okolinskom dozvolom, sa silnim drugim dozvolama, sa funkcioniranjem tog poduzeća, upravljanjem otpadom, naplatom otpada i svime što je izazvalo poprilično velike probleme u funkcioniranju tog poduzeća. Isto tako mogu evo sa veseljem najaviti da smo upravo danas potpisali, odnosno dobili potpisan plan prilagodbe koji je u stvari plan što to sljedećih 5 godina na tom lokalitetu trebamo napraviti. Pa između ostalog je tu modernizacija tog lokaliteta, otvaranje jedne, mogu slobodno reći, manje kazete koja bi služila kao prelazno rješenje i u tih 5 godina je predviđena sanacija i tog lokaliteta kako bi evo u tom periodu od prilagodbe od 5 godina uspjeli završiti sa lokalitetom u Uborak Buđevci i imali vrlo jasan plan šta dalje sa komunalnim otpadom. Znači u tih 5 godina moramo naći ili novi model zbrinjavanja otpada ili novu lokaciju za deponiju ili nešto treće, ali evo to će biti na koncu konca i predmet javnih rasprava i kroz medije i ovako ćemo komunicirati i tražiti neko dobro rješenje. Htio bih vam se zahvaliti evo na ovoj mogućnosti da sam se mogao obratiti i ispričati se što nisam uživo s vama. Iskoristit ću prvu priliku da i razgovaram uživo na ovu temu. Vama se zahvaljujem da ste delegirali ovo kao top temu jer ona to stvarno jeste. Vijeću Europe da nam je dalo mogućnost da komuniciramo s građanima i da lokalnu zajednicu uključimo u rješavanje problema u gradu Mostaru. Svako dobro vam želim, kao vaš gradonačelnik otvoren sam uvijek na vaše sugestije, otvoren za vaša pitanja i kako sam već rekao, veselim se susretu uživo s vama. Hvala vam lijepo.